Sveti Marko i Marcelijan. Danas se prisjećamo rimskih mučenika iz 3. stoljeća, Svetog Marka i Marcelijana. Spominje ih Jeronimov martirologi, Gelazijev sakramentar iz 8. stoljeća te naročito rimski martirologi. Prema predaji bili su braća blizanci i sinovi poganskih roditelja. Živjeli su u Rimu sa svojim suprugama i djecom. Zbog kršćanske vjere uhvatio ih je i zatvorio prefekt Kromacije te predao sucu. Držali su ih u pritvoru mjesec dana te su im pružili priliku da se predomisle i odreknu svoje kršćanske vjere. Čak su ih njihovi roditelji i prijatelji nagovarali da se odreknu svoje vjere, no oni se nisu dali. U vjeri ih je hrabrio Sveti Sebastijan, koji ih je posjećivao u zatvoru. Njihove roditelje i prijatelje Sebastijan je obratio na kršćansku vjeru. Predstojnik Fabijan osudio je Marka i Marcelijana na okrutne muke, a potom su bili probodeni kopljima. Dogodilo se to oko 286. godine u Rimu, kad su Marko i Marcelijan slavno završili svoje mučeničke živote. Pokopani su na Ardeatinskoj cesti u katakombama koje nose njihovo ime.